Tako ovdje je bilo najviše riječ o fungicidu Prijaksor i on je na neki način osnova svakog programa zaštite žitarica. Znači, Prijaksor, neovisno da li ga primjenjujemo u prvom tretmanu, u T1 ili čak ili u T2, donosi brojne prednosti proizvođačima. Naglasila bi da ako ga primjenjujete u T1, znači na početku vlatanja, tada osiguravate siguran i snažan start u vrijeme kada je pšenica u najintenzivnijem periodu i kada je cilj bolesti smanjiti na najmanju moguću mjeru i biljci osigurati da neometano, bez stresa, prolazi upravo tu bitnu razvojnu fazu. Sljedeći rok primjene fungicida je svakako početak zastavice i to je, usuđujem se reći, najvažniji rok primjene fungicida ako očekujemo visok i kvalitetan prinos.